Neradni uskrsni ponedjeljak mnogi hodočasnici su iskoristili za posjet Međugorju. Rijeke njih pristizalo je u crkvu Svetog Jakova na pučku misu u 11 sati, koja se služila na hrvatskom jeziku. Evo ja odavno nisam bila u Međugorju. Imala sam žarku želju da djecu da živimo u Kninu, ali pošto uskrsno vrijeme, baš zbog toga smo došli da se pomolimo. Zato što stvarno želimo da doživimo ono što treba u duši, sve lijepo i dobro. Dolazim iz Imotskog, 25 puta sam pješke dolazila ovdje, Imotski Međugorje. Meni je svetište, posebno obožavam ovo mjesto i baš mi je sve. Ja više puta dolazim i drugi put sam za Uskrs i ne bi to propustila. Ako mogu, doći ću ponovo. Zato što je za nas katolike Uskrs najveći kršćanski blagdan i zato smo došli baš u Međugorje da to proslavimo. Uskrsni blagdani u Međugorje tradicionalno dovode prvi veći hodočasnički val. U velikom tjednu ih je u Međugorju boravilo oko 10.000. Opet najviše iz Italije i naših najbliže evropskih zemalja. I to je ono što je bilo na neki način očekivano i što uvijek u uskršnjem vremenu otprilike imamo. Dakle, tu su sad, ja već uskrsni, evo ponedjeljak, jedan dio Italijana se vraćaju, jer je to sutra već radni dan i zbog stanja inače u Italiji ne mogu više ni produžiti dan, dva, kao što su nekad mogli uobičajeno imati i duži dio vremena u Međugorju. Ali, kažem, sad imamo trenutno negdje možda oko 5.000 momentalno u našem mjestu hodočasnika i to je na nekoj granici koju mi i očekujemo. U Međugorje dolazi sve više Iraca. Od Cvjetnice počeli su njihovi sedmodnevni aranžmani koji traju do kraja listopada. Veći broj hodočasnika iz svih zemalja svijeta očekuje se za 15 dana. Ide i naša prva i najveća špica prije godišnjice, to su prvosvibanjski blagdani i tada očekujemo nekih barem 20.000 hodočasnika iz svih krajeva svijeta, opet kažem poglavito najviše iz Italije. Pa ćemo vjerovatno s tim prvim špic danima moći i procjenjivati dalji tijek same sezone. Sudeći prema Uskrsu, u ovoj sezoni se u Međugorju očekuje veći broj dolazaka nego u prošloj, poručuju iz turističke zajednice. Ističu kako tome doprinosi i nedavni dolazak posebnog papinog izaslanika Henrika Hozera. Mogli bi možda govoriti da je i to djelimično razlog, međutim taj odjek ovih pozitivnih izjava koje smo ovdje čuli od papinog izaslanika tek će da se odrazi na dolazak sa raznih strana svijeta, jer prvi odjek je bio među našim domaćim ljudima, tako evo ja sam već rekao da smo za Cvjetnicu malte ne imali ovdje pola Hercegovine na Svetoj, mislim, u 11 sati. Tako da je taj odjek prvo došao među naše ljude i što je bilo i zaočekivati normalno, su naši domaći mediji najviše pratili ova događanja oko dolaska papinog izaslanika. Međugorje godišnje posjeti više od 2 milijuna hodočasnika iz 25 zemalja svijeta. Takvi podaci govore kako je Međugorje jedna od najistaknutijih destinacija vjerskog turizma.